Dobrodošli u projekt Art School. Ovo je dramska vježba zvana I gotovo. Ovom vježbom naučit ćete da je samorefleksivnost važan dio stjecanja samopouzdanja. Proces stjecanja samopouzdanja može biti težak, ali na kraju je potreban. Stjecanje samopouzdanja je jedna od onih klišejskih vještina s kojima se svi poigravaju, ali to je zaista jedna od najvažnijih stvari u životu. Uostalom, povjerenje u sebe najveći je katalizator promjena, profesionalnih i osobnih koje mogu postojati. Nakon što odradite ovu vježbu, shvatit ćete da je neuspjeh dio života. Svatko od nas kroz život proživljava neuspjeh, ali to ne definira nas kao osobe ili čak naše karijere. Učenje da je neuspjeh dio svačijeg života jednako je važno kao i uspjeh u vašem putu učenja i razvoja i vrlo je važan korak u sazrijevanju kao pojedinca. To će vam omogućiti da naučite kako se nositi s budućim poteškoćama i preprekama bez posustajanja. Ili barem ne posustajati onoliko koliko možda to činite upravo sada. Zajedno ćemo shvatiti da nas svaki naš uspjeh stavlja korak bliže postizanju veličine. Uostalom, nitko nije savršen, ali svatko može pokušati biti najbolja verzija sebe. Vježba koju predlažemo je vrlo jednostavna i ne zahtjeva veliku pripremu. Važno je razumjeti njezin cilj kako se ne bi pogrešno razumjela ili provodila na način koji uzrokuje nelagodu ili poniženje bilo kome. Na kraju vježbe možda bi bila dobra ideja okupiti sve polaznike i voditi kratko promišljanje o odabranim temama, načinu na koji je svatki odabrao predstaviti svoj neuspjeh, pa čak i raspravljati u grupi zašto je neuspjeh tako važan korak u našem razvoju. Objasnite polaznicima cilj vježbe. Svatko od nas doživljava neuspjeh i sve je u redu s tim. Zamolite sve da razmisle o nekom vlastitom neuspjehu. To može biti nešto stvarno ili izmišljeno. Najvažniji dio je da to ne mora biti jedan veliki neuspjeh zbog kojeg će se učenik osjećati poniženo. Nešto u skladu s otišao sam na razgovor za posao i tek nakon toga primijetio sam da su mi hlače otkopčane. Zatim zamolite svakog polaznika da dođe na pozornicu, ispriča svoj veliki neuspjeh i nakloni se velikom završnom brodvojskom činu. Ostatak razreda mora pljeskati učeniku kao da je to ostvarenje vrijedno nagrade Tony. Zapamtite da je cilj vježbe naučiti kako se nositi s neuspjehom i razumijevanjem i da je to možda i nije tako velika stvar. Neka polaznici uživaju u svom naklonu, a ne da pokušavaju pobjeći. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnik prijavite se na web stranicu projekta Art School.